Pozdrav iz Zagreba. Nedjelja, sunčan dan, idemo navještavati. Idemo svitke dijeliti, pozivati ljude. Pozdrav svim dobrim ljudima od zagrebačkih Bogumila. Pozdrav. Nedjelja, sunčan pozdrav dan. Pozdrav iz Bijelog Zagreba. Sunčani Zagreb. Da, čekaj nas, Zagrebe. Idemo mi. Nosimo vijest Bogumilsku. Dobrim ljudima, dobro vijest. Je, poslije velike milosti, nakon grala, idemo podijeliti svjetlost blagodat među dobre ljude. Sve pozivamo na Tomislavov trg. Pozdrav. Pozdrav. Braća, slagaju stolić. Dobar dan. Dobar dan. Što vi imate? Bogumilske knjige, bogumilska literatura. Čega su nastali ti Bogumili? Mi smo to spominjali, ali u školi nisu dali objašnjenje. Od čistog duha. Na pločama srca. Da. Mozart, odakle sad to? Mozart. Čitajte, glazbeni Krist. Glazbeni Krist. A, jela? Da. Da je to obećanje kao i Hrvatskoj. Obećanje, loše obećanje, obmana, prevara. A zašto nisu intervenirali da se očuva Jugoslavija? Nisu bile službe sigurnosti da se očuva Jugoslavija? Gdje je bila armija? Gdje je bila... Na neki Židovi prelaze, to su rekli, ali možda nije točno. I onda da će ovo... Kako možeš proglašavati da su... Knjige, jedinstvena duhovna literatura, kura. Bogumilske knjige, knjige.